Glava 8. Tada sabra Salamun starješine Izraelove i sve glavare plemenske, knezove domova otačkih sinova Izraelovih k sebi u Jeruzalem, da se prenese kovčeg zavjeta gospodnjega iz grada Davidova, a to je Sion. Iskupiše se k caru Salamunu svi ljudi Izraelovi mjeseca Etanima na praznik, a taj je mjesec sedmi. I kad dođoše sve starješine Izraelove, podigoše svećenici kovčeg. I prenesoše kovčeg gospodnji i šator od sastanka i sve sude svete što bjahu u šatoru. Prenesoše ih svećenici i leviti. A car Salamun i sav zbor Izraelov koji se sabra k njemu, prinesoše s njim pred kovčegom ovaca i goveda toliko da se ne mogahu ni izbrojiti ni proračunati od mnoštva. I unesoše svećenici kovčeg zavjeta gospodnjega na njegovo mjesto u unutrašnji dom, u svetinju nad svetinjama, pod krila herubimima. Jer herubimima bijahu raširena krila nad mjestom gdje će stajati kovčeg i zaklanjahu herubimi kovčeg i poluge njegove ozgo. I povukoše mu poluge tako da se krajevi viđahu u svetinji na prednjoj strani svetinje nad svetinjama, ali se napolje ne viđahu. I ondje ostaše do današnjega dana. U kovčegu ne bješe ništa osim dvije ploče kamene koje metnu unj Mojsije na Horebu kad gospod učini zavjet sa sinovima Izraelovim pošto iziđoše iz zemlje egipatske. A kad svećenici iziđoše iz svetinje, oblak napuni dom gospodnji. Te ne mogahu svećenici stajati da služe od oblaka, jer se slave gospodnje napuni dom gospodnji. Tada reče Salamun, gospod je rekao da će nastavati u mraku. Sazidah dom tebi za stan, mjesto da u njemu nastavaš do vijeka. I okrenuvši se licem svojim, car blagoslovi sav zbor Izraelov, a sav zbor Izraelov stajaše. I reče, blagosloven da je gospod Bog Izraelov, koji je govorio svojim ustima Davidu, ocu mojemu, i ispunio rukom svojom govoreći, od onoga dana kad izvedoh iz Egipta narod svoj Izraela, ne izabrah ni jednoga grada među svim plemenima Izraelovim da se sazida dom gdje bi bilo ime moje, nego izabrah Davida da bude nad narodom mojim Izraelom. I naumi David, otac moj, da sazida dom imenu gospoda Boga Izraelova. Ali gospod reče Davidu, ocu mojemu, što si naumio sazidati dom imenu mojemu, dobro si učinio što si to naumio, ali nećeš ti sazidati toga doma, nego sin tvoj koji će izaći iz bedara tvojih, on će sazidati dom imenu mojemu. I tako ispuni gospod riječ svoju koju reče, jer ustah na mjesto oca svojega Davida i sjedoh na prijesto Izraelov, kao što reče gospod, i sazidah ovaj dom imenu gospoda Boga Izraelova. I odredih ovdje mjesto kovčegu, u kom je zavjet gospodnji što je učinio s ocima našim, kad ih je izveo iz zemlje egipatske. Potom stade Salamun pred oltar gospodnji, pred svim zborom Izraelovim, i podiže ruke svoje k nebu i reče, gospode Bože Izraelov, nema Boga takoga kakav si ti, gore na nebu, ni dolje na zemlji, koji čuvaš zavjet i milost slugama svojim, koji hode pred tobom svim srcem svojim. Koji si ispunio sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao. Što si ustima svojim rekao, to si rukom svojom ispunio, kao što se vidi danas. Sada dakle, gospode Bože Izraelov, drži sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao govoreći. Neće ti nestati čovjeka ispred mene koji bi sjedio na prijestolu Izraelovu, samo ako sinovi tvoji uščuvaju put svoj hodeći predamnom, kao što si ti hodio predamnom. Sada dakle, Bože Izraelov, neka se potvrdi riječ tvoja koju si rekao sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu. Ali hoće li doista Bog stanovati na zemlji? Eto, nebo i nebesa nad nebesima ne mogu te obuhvatiti, a kamoli ovaj dom što ga sazidah. Ali pogledaj na molitvu sluge svojega i na molbu njegovu, gospode Bože moj. Čuj viku i molitvu kojom ti se danas moli sluga tvoj. Da budu oči tvoje otvorene nad domom ovim dan i noć, nad ovim mjestom za koje si rekao, tu će biti ime moje, da čuješ molitvu kojom će se moliti sluga tvoj na ovom mjestu. Čuj molbu sluge svojega i naroda svojega Izraela, kojom će se moliti na ovom mjestu. Čuj s mjesta gdje stanuješ, s neba čuj i smiluj se.
Kad ko zgriješi bližnjemu svojemu, te mu se da zakletva da se zakune i zakletva dođe pred tvoj oltar u ovom domu, ti čuj s neba i učini i sudi slugama svojim, osuđujući krivca i djela njegova, obraćajući na njegovu glavu, a pravoga pravdajući i plaćajući mu po pravdi njegovoj. Kad razbiju neprijatelji narod tvoj Izraela zato što ti zgriješe, pa se obrate k tebi i dadu slavu imenu tvojemu i pomole ti se i zamole te u ovom domu, ti čuj s neba i oprosti grijeh narodu svojemu Izraelu i dovedi ih opet u zemlju koju si dao ocima njihovim. Kad se zatvori nebo, te ne bude dažda zato što zgriješe tebi, pa ti se zamole na ovom mjestu i dadu slavu imenu tvojemu i od grijeha se svojega obrate, kad ih namučiš, ti čuj s neba i oprosti grijeh slugama svojim i narodu svojemu Izraelu, pokazav im put dobri kojim će hoditi i pusti dašt na zemlju svoju koju si dao narodu svojemu u nasljedstvo. Kad bude glad u zemlji, kad bude pomor, suša, medljika, skakavci, gusjenice, ili kad ga pritjesni neprijatelj njegov u zemlji njegovoj vlastitoj, ili kako god zlo, kaka god bolest, svaku molbu i svaku molitvu koja bude od koga god čovjeka ili od svega tvojega naroda Izraela, ko pozna muku srca svojega i podigne ruke svoje u ovom domu, ti čuj s neba i stana svojega i smiluj se i učini i podaj svakome po svim putovima njegovim koje znaš u srcu njegovu, jer ti sam znaš srca svih sinova čovječih. Da te se boje dokle su god živi na zemlji koju si dao ocima našim. I stranac koji nije od tvojega naroda Izraela, nego dođe iz daljnje zemlje, imena tvojega radi, jer će se čuti za ime tvoje veliko i za ruku tvoju krijepku i mišicu tvoju podignutu, kad dođe i pomoli se u ovom domu. Ti čuj s neba i stana svojega i učini sve zašto poviče k tebi onaj stranac, da bi poznali ime tvoje svi narodi na zemlji i bojali se tebe kao narod tvoj Izrael i da bi znali da je ime tvoje prizvano nad ovim domom koji sazidah. Kad narod tvoj iziđe na putem kojim ga pošlješ, mole se Gospodu obrativši se ka gradu koji si izabrao i k domu koji sam sazidao imenu tvojemu, čuj s neba molbu njihovu i podaj im pravicu. Kad ti zgriješe, jer nema čovjeka koji ne griješi, i razgnjeviši se na njih, daš ih neprijateljima njihovim, te ih zarobe i odvedu u zemlju neprijateljsku daleko ili blizu, ako se dozovu u zemlju u koju budu odvedeni u ropstvo, i obrate se i stanuti se moliti u zemlji onih koji ih zarobiše i reku, sagriješi smo i zlo učini smo, skrivi smo. I tako se obrate k tebi svim srcem svojim i svom dušom svojom u zemlji neprijatelja svojih koji ih zarobe i pomole ti se okrenuvši se k zemlji svojoj koju si dao ocima njihovim, ka gradu koji si izabrao i k domu koji sam sazidao imenu tvojemu, tada čuj s neba i stana svojega molbu njihovu i molitvu njihovu i podaj im pravicu. I oprosti narodu svojemu što ti budu zgriješili i sve prijestupe kojima ti budu prestupili i umilostivi im one koji ih zarobe da se smiluju na njih. Jer su tvoj narod i tvoje nasljedstvo koje si izveo iz Egipta i sred peći gvozdene. Neka budu oči tvoje otvorene na molbu sluge tvojega i na molbu naroda tvojega Izraela i čuj ih kad te god prizovu. Jer si ih ti odvojio sebi za nasljedstvo od svih naroda na zemlji, kao što si rekao preko Mojsija sluge svojega, kad si izveo oce naše iz Egipta, Gospode, Gospode. A kad Salamun, moleći se Gospodu, svrši ovu molbu i molitvu, usta ispred oltara Gospodnjega gdje bješe klekao i ruke svoje podigao k nebu. I stojeći blagoslovi sav zbor Izraelov glasom velikim govoreći. Blagosloven da je Gospod koji je smirio narod svoj Izraela kao što je govorio. Nije izostala ni jedna riječ od svih dobrih riječi njegovih koje je govorio preko Mojsija sluge svojega. Da Gospod, Bog naš, bude s nama, kao što je bio s ocima našim, da nas ne ostavi i ne napusti.
nego neka prigne srce naše k sebi, da bismo hodili svim putovima njegovim i držali zapovijesti njegove i uredbe njegove i zakone njegove, što je zapovjedio ocima našim. I neka budu ove riječi moje, kojima se molih Gospodu, blizu Gospoda Boga našega dan i noć, da bi davao pravicu sluzi svojemu i narodu svojemu Izraelu u svako doba. Da bi poznali svi narodi na zemlji da je Gospod sam Bog i da nema drugoga. I neka srce vaše bude cijelo prema Gospodu Bogu našemu, da hodite po uredbama njegovim i držite zapovijesti njegove kao danas. Tada car i sav Izrael s njim prinesoše žrtve pred Gospodom. I Salamun prinese za žrtvu zahvalnu, koju prinese Gospodu, 22.000 volova i 120.000 ovaca. Tako posvetiše dom Gospodnji car i svi sinovi Izraelovi. U taj dan posveti car sredinu trijema koji je pred domom Gospodnjim, jer ondje prinese žrtve paljenice i dare i pretilinu od žrtava zahvalnih. Jer mjedeni oltar koji bijaše pred Gospodom bješe malen i ne mogahu nanj stati žrtve paljenice i dari i pretilina od žrtava zahvalnih. I u to vrijeme praznova Salamun praznik i sav Izrael s njim, sabor velik od ulaska u Emat do potoka Egipatskoga pred Gospodom Bogom našim 7 dana i opet 7 dana, to je 14 dana. A u 8. dan otpusti narod. I blagosloviše cara i otidoše k šatorima svojim radujući se i veseleći se u srcu za sve dobro što učini Gospod Davidu sluzi svojemu i Izraelu narodu svojemu.